U Zagrebu se nastojimo davati okrelizumab točno svakih 6 mjeseci. To nije točno u dan, ali može se pomaknuti tjedan do dva od onog točnog datuma kad je potrebna sljedeći ciklus okrelizumaba. Svaka veća odgoda okrelizumaba prema uputama Europske medicinske agencije nije poželjna i ne preporuča se u liječenju bolesnika koji primaju ovaj lijek u multiploj sklerozi, tako da bi trebalo svakih 6 mjeseci plus minus 2 tjedna od onog ciljanog datuma primijeniti terapiju okrelizumabom.